Pregled provedenih projekata povodom Dana općine Kumrovec. Grad Zaprešić predložio 57 kandidata za dodjelu stipendija. Uskoro kreće izgradnja novog dijela groblja u Rozgi. Projekti povećanja sigurnosti pješaka u općini Luka. Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Danas se obilježava Dan općine Kumrovec, općine koja je provela brojne projekte na svome području, a i planira provedbu velikog broja novih. Koji su to novi projekti u pripremi za iduću godinu, pogledajte u prilogu. Povodom Dana općine Kumrovec došli smo porazgovarati sa načelnikom Šplajtom o ovogodišnjim projektima i projektima za iduću godinu. Jedan od takvih projekata je i politička škola u Kumrovcu, čije se imovinsko-pravni odnosi nastoje riješiti iduće godine. Nadam se da ćemo sljedeće godine to staviti na državni natječaj, da se mogu zainteresirani investitori kojih ima javiti na taj natječaj, da pokrenemo te priče, da pokrenemo te hotele, jer samo na taj način možemo razviti gospodarstvo, turizam, ekonomiju ovdje u Kumrovcu i stvoriti kvalitetan život svim našim mještanima. Nalazimo se u Kumrovečkoj Podgori, gdje je sanirano posljednje klizište ove godine, čime je načelnik Šplajt održao svoje obećanje od 2 sanirana klizišta godišnje. Tu su klizišta u naseljima Razvor Vrhi i Podgora. U Razvor Vrhi završeno prije tjedan dana jedno isto veliko klizište od vrijednosti 500.000 kuna, sufinancirano od strane Hrvatskih voda. Naselje Podgora isto jedno veliko klizište koje bi trebalo biti gotovo do kraja 11. mjeseca, isto negdje oko 500.000 procijenjena vrijednost. Eto, i na taj način omogućujemo ljudima, stanovnicima tih mjesta normalnu komunikaciju prema središtu općine, a i prema svemu drugome. To su i mnogi drugi projekti provedeni ove godine, kao što je obnova društveno-kulturnog doma i izgradnja prve električne punionice. A iduća godina je još ambicioznija. Izgradnji stambene zgrade pridružuje se druga faza obnove stadiona, osvjetljavanje općine i adaptacija dječjih igrališta. Ove godine na natječaj za dodjelu stipendija učenicima srednjih škola i studentima grada Zaprešića pristigao je rekordan broj prijava. Sukladno tome, grad je povećao ovogodišnji broj stipendija na njih 57. Dovršen je natječaj grada Zaprešića za dodjelu stipendija, a povjerenstvo za dodjelu stipendija imalo je pune ruke posla. Naime, ove godine zaprimljen je rekordan broj prijava za stipendije, njih oko 100-tinjak. Natječaj je dovršen. Evo, s ponosom mogu reći da smo ove godine imali rekordan broj prijava, od toga 76 su imali sve uvjete. Mi smo inicijalno dodjeljivali 53 stipendije, ali smo procijenili da moramo tu brojku malo i povećati s obzirom na doista veliki interes kod studenata. Od ukupnog broja dodijeljenih stipendija, njih 57, 30 je namijenjeno za studente, a 27 za učenike srednjih škola. Dakle, studentska populacija je podijeljena na tehničke studije i medicinske, te prirodoslovno matematičke, i s druge strane na društveno-humanističke, pa se jednak broj stipendija dodjeljuje jednim i drugim studentima. Što se tiče učenika, od tih 27 stipendija, 5 se dodjeljuje onima koji se obrazuju za deficitarna zanimanja, što je važno istaknuti. Ono što, evo, rekao bih, malo zabrinjava, nažalost ove godine nismo imali niti jednu prijavu sa veleučilišta Baltazar, pa smo njihove stipendije preraspodijelili na ostale visokoškolske studije. Za kraj valja napomenuti kako stipendije za studente iznose 1000 kuna, a za učenike 500 kuna mjesečno. Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske uveo je nove mjere s ciljem smanjenja broja oboljelih od koronavirusa. Provjerili smo s građanima Zagreba što misle o politici nacionalnog stožera, te jesu li nove mjere prema njihovom mišljenju dovoljno stroge. Nisam upoznat sa mjerama, ne pratim informativne emisije, upravo iz razloga što manipuliraju svima građanima. Tako da smatram da je potrebno naći balans među odgovornosti i razumnih mjera, znači moramo i raditi tako. Pa ja vjerujem da rade odgovorno, zaista vjerujem. Mislim da su preslabe i da se niko ne pridržava ničega i to je to. Jer ovo je način na koji oni provode te mjere,
Za mene nisu dostatne. Da bi se pričala korona. Pa mi za opće nisu strogi. Mislim da su strogi samo prema ugostiteljima. Iskreno, trebali bi biti strogi prema svima, ali eto sad ispaštaju ugostitelji najviše. Njih mi je žao. Općina Dubravica uskoro kreće u proširenje i izgradnju novog dijela groblja u Rozgi. Kako bi saznali za koliko grobnih mjesta i kojeg tipa ima potreba, uputit će se javni poziv za iskaz interesa. Još prije 12 godina općina Dubravica kupila je zemlju pored groblja u Rozgi, na kojem su sad stvoreni preduvjeti te se pokazuje potreba za proširenjem i uređenjem novog dijela groblja. Mi ćemo uskoro raspisati javni poziv, dakle, za iskaz interesa, gdje će se vidjeti koliko trenutno imamo zahtjeva, odnosno potreba za izgradnjom grobnih mjesta, pa ćemo prema tome naravno onda i raspisati natječaj za izgradnju. Imat ćemo evo mogućnosti i izgradnje grobnica, izgradnje zemljanih grobova sa okvirom, jednostruki, dvostruki, čak i trostruke grobnice su u projektu. Tako da, evo, naravno sukladno interesu korisnika mi ćemo to tako početi i graditi. Završetkom ovog projekta stanovnici općine Dubravica dobit će jedno od suvremenijih groblja na ovom području. Naravno imaju mogućnost i svi ostali građani Republike Hrvatske na kraju krajeva kupiti ovdje grobno mjesto. Nešto za ljude koji su van područja općine Dubravica, nešto malo je ta cijena višlja, sukladno odluci općinskog vijeća, ali evo vidjet ćemo naravno i dalje prema interesu kako će biti, pa ćemo se tako dalje i tome prilagoditi. U općini se nadaju da će natječaj za proširenje i uređenje novog dijela groblja biti raspisan već u proljeće iduće godine, a radovi bi trebali krenuti u ljetnim mjesecima. Općina Luka pojačano radi na poboljšanju sigurnosti pješaka u prometu. Sa izgradnjom nogostupa prema Žejincima kreće se uskoro, nakon čega će uslijediti izgradnja nogostupa prema Pluski. Izgradnjom dviju dionica nogostupa na području općine višestruko će se pojačati sigurnost pješaka u Luki. To nam je jedan od najbitnijih projekata za sigurnost naših mještana. Svi znamo da je promet kroz naša mjesta dosta agresivan, da imamo neodgovornih vozača i da je nogostup vrlo bitan element za neku veću sigurnost. Tako da smo mi krenuli u izgradnju nogostupa prema Žejincima i izgradnju nastavak prema Pluski. Među 6 pristiglih ponuda za dionicu prema Žejincima izabran je najpovoljniji izvođač radova. Cijena od 900 i nešto tisuća pa do 1.195.000. Izabrali smo najpovoljniju od 905 tisuća kuna plus PDV, znači cirka 1.200.000. Sad traje procedura provjera dokumentacije, to je sve po zakonu, koja traje cirka mjesec dana. Pa evo, ako to sve dobro prođe, uskoro bi se mogli početi s radovem i normalno kakve budu i vremenske prilike. Uskoro će izaći i natječaj za dionicu prema Pluski, a dodajmo da je nogostup prema Žejincima financiran uz pomoć Zagrebačke županije, koja je sudjelovala s 500 tisuća kuna. Za kraj donosimo i jednu tužnu vijest. U noći s 23. na 24. studenog u 58. godini života iznenada je preminuo Ivan Šanjug, dugogodišnji načelnik općine Petrovsko. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Gledajte nas i sutra u 17.30. Lijep pozdrav!